takođe sa mladim obiteljima iz ruralnih područja za izgradnju i adaptaciju kuća na području Splitsko-dalmatinske županije. Naša županija prva je županija u Republici Hrvatskoj koja od 2019. godine na ovaj način pomaže mladim obiteljima iz ruralnih područja izgraditi vlastiti dom i ostati svoj na svom. Prvi ugovor u vrijednosti 3.440.000 kuna potpisani su s prva 33 korisnika, drugi ugovor u vrijednosti 410.000 kuna s daljnja 4 korisnika, treći ugovor u vrijednosti od 3.940.000 kuna s daljnjih 39 korisnika, a danas kao nastavak realizacije ovog vrijednog programa slijedi novih 12 ugovora u vrijednosti od 1.030.000 kuna. Predstavimo i vaše domaćine, s nama su ovdje splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban, zamjenica pročelnice upravnog odjela za zdravstvo, socijalnu skrb i demografiju Helena Matalović, pročelnik kabineta župana Davo Pavić i stručna suradnica upravnog odjela za zdravstvo, socijalnu skrb i demografiju Rosa Rašić. O značaju ovog projekta i našeg današnjeg okupljanja više će nam reći splitsko-dalmatinski župan gospodin Blaženko Boban. Hvala Zvone, poštovani potpisnici ugovora, srdačno vas pozdravljam, vas gospodo iz medija, poseban pozdrav u istinu i stručnim službama Splitsko-dalmatinske županije. Da, nastavljamo. Mnogi početkom 3. mjeseca, kada je ova pandemija zavladala, mnogi su me pitali da li je projekt dalje. Splitsko-dalmatinska županija će ići s ovim projektom dalje, svjedoci smo i danas, makar rezali na bilo čemu drugom. Ali ovo je projekt koji je izuzetno bitan i izuzetno važan. Čuli ste od Zvone, do sada smo, sa današnjim danom će biti potpisano 88 ugovora. Veselim je da po prvi puta imamo s otoka Brača, dvoje potpisnika ugovora. Iz ove natječajne dokumentacije iz posljednje grupe koja je bila, smo izdvojili sve one koji imaju dvoje i više djece i time smo završili tu priču. Ostalo je još negdje iz te natječajne dokumentacije 30 obitelji koji zadovoljavaju te uvjete, ali imaju jedno dijete i njih ćemo kroz 9-10 mjesec potpisati ugovore, zatvoriti tu priču kako bi mogli negdje tamo kroz 10, eventualno 11 mjesec raspisati podonošenje novog proračuna, raspisati novi natječaj. Prvo često znam reći da, lijepo je vidjeti sve projekte na području i naše županije, Hrvatske, lokalne zajednice, gdje god, ali uzalud metar asfalta i kanalizacije, ako neće biti nekoga ko će obsluživati, ko će živjeti na tim prostorima, ko će oplemeniti te prostore, koji bolje može oplemeniti nego vi, dragi mladi ljudi. I zbog toga se nadam i veselim da će i Vlada Republike Hrvatske preuzeti ovakav projekt, kao što je to u ostalom bio slučaj do sada od dva projekta koje smo radili. Mnogi će već sada zaboravilo se, ali mi smo prvi pokrenuli cjelodnevni boravak u predškolskom odgoju, sufinancirali pa besplatne udžbenike, pa i jedan drugi projekt preuzela Vlada Republike Hrvatske. To me veseli, zbog toga sam posebno sretan. Ovih 88 obitelji s današnjih dana koji će potpisati ugovore, koji su do sada i koji će danas potpisati ugovore, imaju ukupno 202 djece. Dakle, 202 plus 100 plus 176, tako je 88 obitelji bračni parovi, to je gotovo 400 ljudi, gotovo je 202 djece će biti ostati na svom ognjištu ili se vratiti na svoje ognjište. Zbog toga, dragi mladi ljudi, ovo nije kraj. Vi uz ovo što danas ste potpisali dobili ugovore, možete se prijavljivati. Na mi, upravo danas u medijima izašao, tisanim medijima, izašao natječaj za potpore gospodarstvenicima, OPG-ovcima. Vas to ne isključuje. Možete se javljati na te natječaje i možete sudjelovati sutra i u kreiranju svoje budućnosti tamo gdje jeste i odakle se prijavljaju. Ovaj put imamo iz Imotskog, Grinjana,
Obrovca, Sinjskog, Sinja, Otoka, Brača, Vicma, dakle razne sa područja cijele naše županije. To je ono što zbog čega smo sretni, zbog čega smo ponosni, to je ono što nas gura da ovaj projekt nastavimo dalje, a dok sam ja nastavit ćemo ga zasigurno još šire, još obimnije, jer postoji nekakva mogućnost da iz europskih fondova dobije određena sredstva za ovakve poticajne demografske mjere. Neka vam je sretno, dragi mladi ljudi, mi ćemo vam biti na dispoziciji za sve ostale aktivnosti koje su vam potrebne, a stručna služba će vas pratiti u realizaciji vašeg projekta. Živjeli. Hvala županu, vas nekoliko tehničkih podataka, upoznat će nas i zamjenica resorne pročelnice, gospođa Helena Pantanović. Lijepi pozdrav svim nazočnima, pozdravljam vas u ime upravnog odjela za zdravstvo, socijalnu skrb i, što je najvažnije, upravo u ovom slučaju demografiju. Dakle, vidite, i u samom našem nazivu upravnog odjela istaknuto je sve ovo o čemu je župan prethodno govorio i zbog čega smo danas ovdje. Mene uvijek iznenadi koliko župan zna i ovih stručnih i tehničkih pojedinosti za koje zvone kazao da ću ih eto ja predstaviti. Dakle, vidjeli ste sve detalje, zna 88 obitelji, koliko djece, koliko novaca, 8,9 milijuna kuna do sada, 4 grupe, nastavit ćemo svakako i dalje. A sve te podatke župan očito zna zato što je on praktično i osmišljavao ove projekte i utemeljivao ove projekte za koje vidite da je neke od njih preuzimala i vlada. Naglašavam također da imamo i pomoć novorođene djece, također projekt koji razvijamo treću godinu. Dakle, svako novorođeno dijete u našoj županiji dobiva isto tako određena sredstva, a opet ovisno o ovoj grupi gradova i općina u smislu demografske razvijenosti gdje se nalaze. Dakle, upravo za vas koji ste i korisnici ovoga, pa nadamo se da će biti više od ovih 202, mislim da župan rekao točno djece, znači, upravo oni u što god su nerazvijenija, kako to nazovimo, područja, dobivati ovu našu novčanu potporu koja je nekad i trogodišnja. Program je hvale vrijedan, mi smo kao stručna služba tu apsolutno na raspolaganju, čuli ste naša mlada Rosa, s njom ste komunicirali, dakle, jedino što vam mogu sada čestitati. I zamolim vas da proširite nekako ovu priču i na druge mlade u našoj županiji koji imaju istu takvu volju koja je kao i vi, znači da ostanu tamo gdje tu je odro. Evo, hvala je tam. Kako su zbog epidemioloških mjera odgovori potpisani prije početka ove svečanosti, župan će ih sad uručiti korisnicima. Završimo župana, gospodina Jurića. Prvi na redu, gospodin Ton Žebalac-Karac. Šta je kolega novina? Skoro. Sretno. Hvala. To mi je susjed. A, susjed. Gospodin Vinko Vitić. To je Obrovac, jel? Je, je. Sretno. Ovo bih pa. Obrovac Sinjski, jel? Da, da. Sretno. Gospodin Mario Kokote Živac. Gospođa Jelena Tadić, kapetan.
Stanović se zbog spriječenosti ispričava, ona će naknadno dobiti odgovor, ali s nama je gospođa Iva Majić. Samo četiri.